Dobar dan, dragi učenici sedmih razreda. Dobrodošli u video lekciju iz biologije. Moje ime je Valerija Begić, a tema današnje video lekcije je prijenos stvari kroz tijelo ostalih živih bića. Nakon odgledane video lekcije te određenih zadataka trebali biste moći usporediti ulogu opticajnog sustava životinja i provodnih žila biljaka, povezati najvažnija svojstva vode s njezinim ulogama u organizmu, uspoređujući procese primanja i provođenja u različitih organizama, objasniti uzročno-posljedične veze, ukazujući na međuovisnost živih bića i okoliša, te usporediti prilagodbe različitih načina prijenosa tvari organizmom, povezujući ih s načinom života i preživljavanjem. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu i olovku. Također, obratite pozornost na prikazane ikone. Kada u video lekciji uočite znak pauze, potrebno je zaustaviti video lekciju kako biste odradili postavljeni zadatak, razmislili o odgovoru na postavljeno pitanje, te zapisali odgovor ili popunili tablicu za praćenje video lekcije. Dodatnim sadržajima moći ćete pristupiti upisivanjem poveznice u preglednik mrežnih stranica ili skeniranjem QR koda, a zadnja ikona upućuje vas da pogledate video zapis. Kako biste mogli izvesti zadani pokus i na temelju njega donijeti zaključke o prijenosu tvari kroz tijelo biljaka, također pripremite slamke različitih promjera, prozirnu, plastičnu ili staklenu čašu koju do polovice napunite vodom, te vodene ili prehrambene boje kojima ćete obojati vodu u čaši. Također pripremite sobnu biljku te prozirnu plastičnu vrećicu. Prijenos tvari tijelom preduvjet je preživljavanja, te se tvari prenose tijelom svih živih bića. Naučili smo da stanice višestaničnog organizma međusobno komuniciraju, te da se preko njihove stanične membrane zbiva proces izmjene tvari, to jest korisne tvari se prenose u stanicu, a otpadne tvari se uklanjaju iz stanice. Kako bi izmjena tvari preko stanične membrane bila moguća, tvari trebaju biti prvo dopremljene do stanice, a otpadne tvari moraju biti odnesene od stanica do organa koji će ih izlučiti iz tijela ili do mjesta gdje će se izbaciti iz tijela. Složenije građeni organizmi imaju razvijen sustav za prijenos tvari tijelom, dok jednostavnije građeni organizmi nemaju poseban sustav za prijenos tvari, već se tvari prenose difuzijom, a pri čemu je osobito važna uloga stanične i međustanične tekućine u kojima se tvari otapaju te se prenose u otopljenom stanju. Za početak u bilježnicu nacrtajte priloženu tablicu koju ćete popunjavati tijekom praćenja video lekcije. Za vrijeme crtanja i popunjavanja tablice zaustavite video lekciju. Prvo ćemo proučiti kako se tvari prenose tijelom biljke. Upišite priloženu poveznicu u preglednik mrežnih stranica ili skenirajte QR kod i pogledajte video zapis. Na temelju proučenog video zapisa u bilježnicu napišite odgovore na sljedeća pitanja. Koja je uloga korijenovih dlačica i zašto je važno da je njihov broj što veći? Kojim procesom voda iz tla ulazi u biljku? Kako se voda s otopljenim tvarima prenosi od korijena do svih dijelova biljke? Kojim procesom biljka gubi najveći udio upijene vode? Kako biljka regulira količinu vode koju gubi iz tijela? Opišite kako proces iz zadatka 4 omogućuje prijenos tvari kroz tijelo biljke. Prijenosu tvari kroz tijelo biljke prethodi proces osmoze. Stoga,
Prateći priloženu poveznicu ili skeniranjem QR koda, proučite video zapis i objasnite važnost osmoze u prijenosu tvari kroz tijelo biljke. Ako ste pažljivo pogledali video zapis, tada ste mogli zaključiti da je proces osmoze u stvari gibanje ili difuzija čestica vode iz područja gdje ih ima više u područje gdje ih ima manje. Kako bismo još jednom opisali što se zbiva tijekom procesa osmoze, promotrit ćemo priloženu sliku. Zelenom bojom označena je polupropusna membrana, crvenim kružićima molekule otopljene tvari, a plavima molekule vode. Na slici je vidljivo da je broj molekula vode veći u području desne strane polupropusne membrane, zbog čega molekule vode difundiraju kroz polupropusnu membranu iz desnog u lijevi dio, zbog čega dolazi do podizanja stupca vode. Isto se događa i u tijelu biljke. S obzirom da u tlu ima više vode nego u samoj biljci, ona difundira kroz polupropusnu staničnu membranu korijenovih dlačica u tijelo biljke. Nakon što korijen upije vodu s otopljenim mineralnim tvarima, ona se treba prenijeti i do svih ostalih dijelova biljke. Na prvom video zapisu vidjeli ste da se voda kroz tijelo biljke prenosi provodnim žilama. Kako biste zaključili kakav treba biti promjer provodnih žila da bi se njima učinkovito prenosila voda s otopljenim mineralnim tvarima, izvedite fokus prema navedenim uputama. Do polovice čaše ulijte vodu i ravnomjerno je obojite. U čašu okomito uronite slamke različita promjera i držite ih u tom položaju. Pažljivo promatrajte promjene. Zapišite svoja opažanja i zaključak. Ako ste izveli pokus, tada ste mogli opaziti da što je promjer slamke manji, da je u njoj viša razina vode u usporedbi sa slamkom većeg promjera. Iz toga je moguće zaključiti da je za učinkovitije prenošenje vode s otopljenim tvarima kroz tijelo biljke važno da provodne žile budu uže, to jest manjeg promjera. Pojava podizanja vode uskim cjevčicama ili primjerice provodnim žilama naziva se kapilarnost. Omogućuju je privlačne sile između čestica vode, koje čestice vode međusobno drže na okupu, ali i privlačne sile između čestica vode i čestica drugih tvari, to jest u ovom slučaju privlačne sile između čestica vode i čestica od kojih je načinjena slamka. Sam proces kapilarnosti, međutim, nije dovoljan da se voda s otopljenim tvarima prenese do svih dijelova biljke u smjeru suprotnom od gravitacije. Kako biste istražili koji još proces, osim kapilarnosti, omogućuje podizanje vode provodnim žilama biljaka, izvedite pokus prema navedenim uputama. Biljku lončanicu dobro zalijte vodom, a potom je prekrijte prozirnom plastičnom vrećicom koju zavežite u blizini tla. Biljku ostavite na osvjetljenom mjestu. Nakon nekoliko sati proučite promjene, a u bilježnicu zapišite svoja opažanja i svoj zaključak. Voda iz korijena mora biti prenesena do svih dijelova biljke i u konačnici do lista gdje se koristi za proces fotosinteze kojim nastaju šećer i kisik. Stoga je fotosinteza temelj održivosti života na Zemlji. Dio šećera koji je stvorila, biljka iskorištava kao izvor energije i za vlastite životne procese, te se šećer iz lista treba prenijeti do svih ostalih dijelova biljke, to jest do svake stanice. Šećer se prenosi drugom vrstom provodnih žila u smjeru koji je suprotan od smjera prijenosa vode s otopljenim tvarima.
Ipak, većina vode koju je korijen upio i koja je stigla do lista ne iskorištava se za proces fotosinteze, već se izlučuje preko površine lista, točnije kroz otvore na listu koji se nazivaju pući. Proces isparavanja viška vode iz biljke naziva se transpiracija. Većina biljaka ima pući s donje strane lista, to jest na naličju, iako neke vrste, poput lopoča, čiji listovi plutaju na površini vode, ima pući na licu lista. Tijekom transpiracije dolazi do usisa vode od korijena prema listu, pa možemo zaključiti da transpiracija zbog usisa koji se stvara potiče strujanje vode od korijena prema listu i na taj način omogućuje hlađenje biljke. Zbog toga je proces transpiracije osobito važan tijekom povišenih temperatura zraka. Međutim, valja imati na umu da ako period visokih temperatura traje dulje vrijeme, a izostanu padaline, da će se intenzitet transpiracije smanjiti reguliranjem otvora pući kako se biljka ne bi isušila uslijed nedostatka vode u tlu. Na temelju svega što smo rekli, možemo zaključiti da voda ulazi u biljku procesom osmoze kroz korijenove dlačice, to jest prelaskom čestica vode iz mjesta gdje ih ima više na mjesto gdje ih ima manje. Uzlazni tok vode kroz stabljiku omogućuje kapilarnost, to jest podizanje vode uskim cjevčicama, i transpiracija, to jest isparavanje vode kroz pući na listu, koja omogućuje usis vode od korijena prema listu. Za razliku od vode, šećer se prenosi u suprotnom smjeru, dakle od lista prema korijenu, drugom vrstom provodnih žila. Provodne žile razvijene su kod papratnjača, golosjemenjača i kritosjemenjača. Njihov razvoj značio je potpunu prilagodbu kopnenom načinu života. Za razliku od ovih skupina biljaka, mahovine i alge nemaju prave biljne organe, pa ni provodne žile. Vodu upijaju cijelom površinom tijela, a prijenos tvari njihovim tijelom omogućuju difuzija, osmoza i kapilarnost. Zbog navedenih obilježja, mahovine i alge obitavaju na vlažnim staništima ili u vodi. Kako su građeni od samo jedne stanice, jednostanični organizmi nemaju sustav za prijenos tvari tijelo. Tvari koje uđu u njihovu stanicu, to jest tijelo, preko stanične membrane, do svih dijelova tijela prenose se gibanjem citoplazme, a otpadne tvari koje nastaju na bilo kojem mjestu u stanici, odnosno u njihovom tijelu, se do stanične membrane također prenose gibanjem citoplazme, gdje će se znači onda izbaciti iz tijela. Ako niste, sada do kraja popunite tablicu za praćenje koju ste nacrtali na početku video lekcije. Po potrebi, ponovno pogledajte video lekciju. Rješavanjem sljedećih zadataka ponovite što ste naučili. Odgovore na pitanja zapišite u bilježnicu. Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, zaustavite video lekciju. Na temelju promatranja slike opišite prijenos vode kroz tijelo biljke. Kako bi preživjela, ameba mora iz tijela izbaciti ugljikov dioksid. Opišite ukratko kako ona obavlja taj proces. Objasnite kako razvoj cvijeta ovog suncokreta ovisi o prijenosu tvari kroz njegovo tijelo. Na temelju promatranja priloženih grafova objasnite kako intenzitet transpiracije ovisi o vanjskim faktorima, odnosno o temperaturi, brzini vjetra i vlažnosti zraka.
Na temelju promatranja priloženih slika odgovorite na pitanja. Kod koje od prikazanih biljaka veći intenzitet transpiracije, a time i prijenos stvari kroz njezino tijelo? Objasnite svoj odgovor. Koja biljka ima puči na licu lista? Također objasnite svoj odgovor. I za kraj procijenite znanje usvojeno tijekom praćenja ove video lekcije, te sukladno svojoj procjeni po potrebi ponovno pogledajte video lekciju te planirajte svoje daljnje učenje. Dragi učenici, hvala vam na pozornosti. Doviđenja!